da snimimo odložnost Toše Crni grom. Toše, sjedi. Toše, ostani. Evo vidimo, Toše sjedi. Sjedi. Vidimo, pas fino sjedi tu. S njim ništa nije posebno rađeno, on bi više vođen pas u lov. Usput mu je odrađena dresura. Evo vidimo kako sjedi. Ne miče. Tako može do sutra ako treba. Toše, je li dovoljno? A jeste, u redu je. Ma bravo, vidi, dobar. Ajde ostani tu još malo. Ajde, nek vidi.